Dobar dan, dragi ronioci. Evo nas opet u pričamo o ronjenju na dah. Ja sam Vedrana Vidović i pričat ću s vama o ronjenju na dah. Evo, nadam se da, da sve štima, da me čujete, da me vidite, da je sve u redu. Imamo zanimljivu temu danas. Namjerno sam je izabrala, imala sam zanimljive pozive kako pomoći ljudima sa plućnom povećanjem plućne funkcije, kako malo unaprijediti, iskoristiti svoja pluća, a pritom povećati njihov potencijal. Naravno, u svim sportovima su pluća jako važna, svi ih zanemaruju, svi vježbaju noge, ruke, trbušne mišiće žele vidjeti, međutim, pluća su jako, jako važna u svim sportovima i ne smijemo ih nikako zanemariti. Slobodno možete, evo, ostavite svoj komentar, postavite pitanje, a ja idem dalje sa temom. Tema je super. Znači, tema je kako pripremiti pluća za ronjenje u tri koraka. Pokušala sam u što manje koraka sastaviti ova uputstva, nekako se bazirati na glavne teme, oko čega ćemo se fokusirati, šta nam je najvažnije i kako se pripremiti, kako pripremiti naša pluća za ronjenje na dah. Pa uzet ćemo u teoriji, sve su stvari, znači ovo su stvari koje su isprobane, koje uvijek govorim iz iskustva, pa krenimo sa prvom stavkom. Prva stavka. Prehrana i čišćenje pluća. U biti mi sa prehranom možemo čistiti pluća. I to na ovaj način. Znači, pripremit ćemo se, možemo uzeti ovo kao, evo, danas je ponedjeljak, za vikend ronimo i malo ćemo svoju prehranu unaprijediti, jel? Da očistimo, da detoksiramo naša pluća. Pronašla sam dosta stvari koja su namirnica, koje su fenomenalne za čišćenje pluća i sama sam ih isprobala. Imala sam u drugi mjesec sam imala jako upalu pluća, po prvi put u životu sam imala upalu pluća i dosta sam googlala, gledala, vidjela šta mi sve može pomoć za oporavak. Tako da, evo, pronašla sam neke sastojke, sama sam ih primjenjivala, upotrijebila da se što prije vratim, da očistim pluća i da se što prije vratim u nekakvu normalu. Pa evo, neke od namirnica koje sam pronašla tražeći na internetu, koje su odlične za čišćenje pluća od smoga, peludi, katrama, pušenja, pasivnog pušenja, od svih mogućih stvari koje nam sprječavaju da pluća normalno funkcioniraju. Pa evo, prva, naravno, prva je voda. Trebalo bi s vodom čistimo pluća, trebalo bi normalno povećati, znači kroz taj period bi trebalo povećati unos vode. Ali dobro, mi se nećemo zadržati samo na vodi. Pronašla sam isto tako da luk i češnjak da su odlični za čišćenje pluća, pogotovo za skidanje sluzi sa pluća. Tako da, međutim, više manje će svi reći, ajme, kakav sa češnjak, kakva kapula, smrdit će mi iz usta, di ću izaći vani. Bit ću satin, ono, kakva se ovo pusta češnjak i kako. Dobro. Imamo mi druge sastojke. Džumbir. Ovako, ja sam koristila, ja osobno sam koristila sam kombinaciju, znači kombinaciju različitih proizvoda, voća, povrća.
I to sam svaki dan, gotovo 2 litre toga sam ispijala za čišćenje pluća. Sastojci su uglavnom su se bazirali na limun, naranča, stavljala sam jednu ciklu, 2-3 mrkve bi nekad stavila, mrkva je izvrsna, puno vitamina D, čišćenje pluća, jabuku sam stavila, jabuka je fenomenalna stvar, isto jedna od namirnica koja čisti tu sluz, nagomilanu iz pluća, čisti i super je, jabuka je super stvar za nas ronioce. Stavljala sam džumbir, mali komadić džumbira sam stavljala. Još neke namirnice sam inače kombinirala u toj svojoj mješavini i svaki dan sam to ispijala. Naravno, dodavala sam još nekakve sastojke, a pronašla sam da je kurkuma fenomenalna za čišćenje pluća, da su je koristili ne znam od kada stari Egipćani pa do dana danas. Su je koristili za očistiti tu sluz, toksine, nečistoće, sve su to koristili. E pa to sam sve ubacila skupa u tu mješavinu. Još bi ja dodala po svome malo pinkicu sode bikarbone, pinkicu još vitamina C u prahu da me malo ojača. Eto, to su stvari koje sam koristila za čišćenje pluća. Imala sam, kažem, imala sam tešku palu pluća po prvi put u životu i trebalo mi je nešto da me jako pročisti i stvarno ovo su stvari koje su super djelovale. Vi još možete upotrijebiti grape. Grape je isto fantastičan, ja ga ono obožavam ga liti, uvijek njega miksan, njega limun, naranč, uvijek miksan u svojim tim bukčukurišima koje pijem prije ronjenja. Mrkva isto fantastična. Pronašla sam isto da je bundeva isto jedna od namirnica koja može poslužiti za čišćenje pluća. Bundeva je nekakva sorta zimske tikve. To su sve u biti tikve, neki dan se to gledala na doktora osobi, nisam ja znala da je to to. Tako da, evo, tako da, to su uglavnom namirnice koje možemo koristiti. Znači, u ovom prvom segmentu, ajmo prvo očistiti pluća, znači prije ronjenja, početi čistiti sa nekim detoksom, čistiti pluća, pa ćemo onda nastaviti sa nekim drugim stvarima. Ono što je jako važno kod čišćenja pluća, trebalo bi izbjegavati prerađene namirnice, pogotovo od bijelog brašna i šećera, te mliječnih proizvoda koji potiču svi ronioci to znaju, potiče stvaranje sluzi, pa ono smo uvijek problemi s kompenzacijom, ono, uvijek smo sklinavi, balavi, Bože sačuvaj, ali tako taj sluz u biti od bijelog brašnog šećera i mlijeka se stvara ovojnicu u plućima i nikad ne koristimo taj stvarni u biti kapacitet pluća, pa ne bi bilo loše kad bi izbjegavali, znači u toj fazi dok se čistimo, da izbjegavamo te prerađene u biti namirnice i mlijeko. Evo, napravili smo, znači ovo je sada jedan početak, zamislila sam isto kao nešto što možemo upotrijebiti kroz tjedan, pa onda ići na ronjenje i vidjeti ima li kakve razlike. Meni je iskreno, evo, meni je pomoglo. Brzo sam se rekuperala, brzo sam došla na noge, i poslije sam stvarno vidjela sam učinke te mješavine. Znači možete vi sami proguglati, uvjeriti se u istinitost ovog što govori. Mislim, ja sam to provala na sebi i meni je to bilo idealno. Stvarno mi je bilo bomba, bomba prava za čišćenje pluća. Lakše sam disala, ono sam sve nešto teško disala, bilo mi je užasno. Tako da ono što sam u biti koristila dok sam u periodu dok sam bila bolesna sa upalom pluća, nije ostalo kao dnevna rutina. Nekako sam navikla na te sve okuse, sviđa mi se to što i način na koji to radim, ipak je to vrijeme za mene, nešto je zdravo, to sam upotrijebila i to je dio moje znači, jutarnje rutine. Ujutro kad se probudim, napravim to.
znači popijem kavicu i odmah napravim taj sokić koji mi pravi, pošto napravim malo veću količinu, oko 2 litre toga napravim, to pijuckam cijeli dan. I to je dio sada moje dnevne rutine. Znači, sok, svi namirnice koji mi pomažu da počistim pluća. I super, vidit ću ovo lito kakav je, kad budem duboko ronila, kakav će biti ovaj, učinak. Ja? Ako imate kakvih pitanja, slobodno mi se javite, pitajte, ostavite neki komentar, stisnite neki lajkić ili nešto. U svakom slučaju, evo, danas pričamo o temi kako pripremiti pluća u 3 koraka. Pa prvi korak, evo, sad sam ga u biti rekla, prvi korak za pripremu pluća je čišćenje. Prvo ćemo očistiti pluća, pa onda idemo na sljedeću stavku. Evo, nakon što smo očistili naša pluća, koristit ćemo vježbu dijafragmalnog disanja. Šta ćemo sa tim postići, kako se to izvodi. Dijafragmalno disanje je u biti abdominalno disanje je u biti glavna vježba fizikalne terapije za dišni sustav. Kod ovog načina u biti disanja, plućne vrećice se ispravljaju radom dijafragme i trbušnih mišića, a prsa ostanu u biti u statičnom nekom položaju. Svi ronioci i tako vježbaju, ja se nadam malo na suho, vježbaju to dijafragmalno disanje na takav način, još jedan način kako pročistiti pluća, kako osnažiti svoja pluća i kako ih pripremiti za ronjenje. Pozdrav Tomislave, pozdrav. To vam je u biti disanje poput malih beba. Male bebe u biti jedino pravilno dišu. Kod njih se vidi kad lipo leže onako maleni, vide im se stomak kako ide gore-dole. Evo, to vam je tako disanje. Znači, mi ga možemo izvoditi na sljedeći način. Evo, sad ću imam neka tu pusa, znači trebalo bi u biti malo leć, opet ili na pod ili na krevet, da su leđa skroz ispravna. Kao i uvijek, kao što svi znaju koji su i prošli na naš tečaj, znači jedna ruka uvijek ide gore na gornji dio prsiju, druga ide na donji dio pluća. I mada sve vježbe, u biti tehnike disanja, počinju sa udisom na nos. Ja bih rekla, pošto smo mi ronioci, svako naše disanje, s obzirom da imamo masku, mi ne možemo disat puno na nos, pa samo pokušati disat na usta. Znači, stavit ćemo jednu ruku na prsa, jednu ruku na stomak i znači, počinjemo sa full izdahom i onda full udah, s tim da punimo prvo donji dio pluća. I izbacujemo tako, znači neka vam izdah bude 3 puta duži od udaha. Vi možete ovakvu tehniku prilagoditi samo znači, sa stom. Znači samo da pokušate, znači ne trebate puniti kompletna prsa, možete se malo igrati s ovim, držati ruku na stomaku i gledati samo da se stomak podiže i spušta kako udišete, kako izdišete. Na taj način čistimo taj donji dio pluća. Morate znati u biti da donji dio pluća je najveći dio pluća, on se dole grana, najveću količinu zraka, a mi ga u biti ne koristimo. Mi svi nešto površno dišemo samo s gornjim dijelom pluća, niko ne koristi u biti taj stvarni naš potencijal, a s pravilnim disanjem jačamo i imunitet i zdravlje i sve puno, eto, dosta benefita imamo od pravilnog disanja, pa znači uz ono čišćenje što smo naveli prvo kroz prehranu, i ovo nam isto na neki način nam pomaže da pripremimo pluća, da ih isto tako da ih očistimo, da očistimo onaj talog od dole
sa podanka, ću ga ja nazvat, da očistimo taj talog, da malo se to prokrvi, da to krene, da se vrati funkcija donjeg dijela pluća, zato jer njega ćemo koristiti najviše u biti u ronjenju na dah. Ako, kažem, evo, ako ima nekakvo pitanje, slobodno mi možete ostaviti ili neki komentar da vidimo šta bi još mogli ovdje reći. Kažem, evo, već sam bila spomenula, ta vježba se u biti dijafragmalnog disanja se izvodi tako da se udiše na nos, izdiše na usta. Mi smo ronioci, uvijek imamo masku ili neku štipalicu ili to ne možemo baš ni u moru primijeniti. Jel? Tako da, evo, ja bih vas više potičem, evo, iskreno, više potičem da sve vježbe koje radimo sa kako se zove, vježbe disanja, uvijek da ih izvodimo na usta, tako da nam neće biti strano. Zato ako vježbamo ono udah na nos, izdah na usta kod kuće i uđemo ono cijelu zimu radimo samo to, dođemo umore, ne možeš više, na, držite masku, ne možeš disati na nos. I onda se pokušaš to sve prešaltat nekako na usta, bolje se odmah biti prešaltan, bolje odmah sve stavke nekako ih unaprijediti, staviti u onu zonu koja nama paše u ronjenju na dah, znači uvijek dišemo s ustima, pa mu čak i te vježbe raditi na usta. Ima još super jedna vježba, to mi je davno mi je Kike pokaza, koja se zove Cleansing Breath. Iz pranajame je super je stvar. U biti nju bi uvijek koristili kao završnicu, kao završnicu svih tih vježbi disanja. Priprema za nešto sljedeće. Čudno je, jako se čudno se izvodi. Nekad izgleda to kao hiperventilacija, nije hiperventilacija, ali osnažuje pluća, prsni koš, rebra cijelo vrijeme, među rebrene mišiće, non stop rade u kontrakciji su, tako da vježbate među rebrene mišiće, jačate ih i izbacujete opet onaj talog, jel, ono iz dna pluća u biti, izbacujete taj zrak. Ako ste ikad gledali, evo, krcato se tih američkih filmova, pa kako ono trudice dišu prije poroda, pa... E pa to vam u biti slično, jako slično i izgleda. Međutim, ne radi se o udisaju i izdisaju. Znači, one rade full kontrakciju udaha i izdaha, a mi radimo samo kontrakciju u biti izdaha. Znači, sa jednim full udahom, znači udahnemo full i pokušamo izbaciti zrak na ovaj način. Znači, moramo ovako malo ustati, staviti. Ja znam da zvuku opet gledam, ali to je takva vježba. I dokle god može. Znači, jedan je full udah, znači ne udišemo ponovo, nego u nekim pravilnim kontrakcijama izbacujemo zrak, ali ne smijete puniti usta da vam se pune obrazi, da ne radite to, nego... Na takav način izbacujete zrak, na takav način prisiljavate u biti dijafragmu da gurne taj donji dio pluća i izbacuje taj te dole zaostale negativne stvari, talog, i sve da očistimo naša pluća. Meni je ta vježba bila super, uvijek sam je koristila, naravno ovo su sve vježbe koje radimo na suhom, u moru ovo ne radimo. Cleansing breath možete slobodno malo proguglat, dosta jogija to izvodi, pokazuje kako se radi, šta, kako, di. Evo, ja je koristim već godinama, sam je kao dio nekakve rutine, pogotovo i uvijek je koristila nakon vježbe disanja, znači nakon onog usporenog disanja, bi je koristila čisto da izbacim taj nagomilani malo CO2 i sebe malo da se i rekuperam i da očistim pluća.
vježba se zove cleansing breath, znači čisti malo taj dah, pluća, tako da evo možemo je iskoristiti za čišćenje pluća. Rekli smo, prva stavka je bilo čišćenje kroz prehranu, kroz razne namirnice koje su zdrave, bogate vitaminima i koje nam mogu pomoći da se detoksiramo, da očistimo pluća, da u tom, znači, vremenskom periodu dok to radimo, trebalo bi izbaciti znači sve namirnice, brašno, šećer, mliječne proizvode, radi da bi izbjegli nagomilavanje sluzi, oni potiču nekakvu sluz, još se to lipi za pluća, pa je to onda puno i teže. Znači, idemo se malo očistiti pluća. Drugi korak je sa tehnikama disanja i sa ovim cleansing breath. A treću stavku je super stvar. Mislim da ste mislim da ste svi vidjeli, svi ste čuli, možda su neki radili, znam da su neki hodali s disalicom, radili apneo hodanje sa disalicom u ruci, a to su, treća stvar je vježba jačanje dijafragme međurebrenih mišića i pluća. Ja sam pronašla nekoliko sam proizvoda koji su ono super, kako se zove, na internetu, na eBayu, na Amazonu i tako. Vidjela sam u Americi reklamiraju čak neke proizvode da ih koriste marinci, njihovi olimpijski plivači i tako. Radi se o proizvodima koji nam otežavaju disanje. Na taj način u biti vježbamo cijeli prsni koš, vježbamo međurebrene mišiće, vježbamo dijafragmu i vježbamo taj udah i izdah. Znači, kompletna jedna vježba sa tim proizvodima. A proizvodi možete potražiti slobodno na internetu, ima Expand the Lungs, evo prva stvar, onda Power Breath, The Breather, Ultra Breather, to su mali nekakvi proizvodi koji izgledaju, imaju nekakav usnik i još nekakav segment koji vam možete regulirati protok zraka. U biti se svodi da smanjujete protok zraka, da na taj način i kroz to dišete. Jel? Kroz to dišete i to vam u biti otežava protok zraka. Na taj način vježbate vaša pluća, međurebrene mišiće, a i kompletni udah i izdah. Navela sam tu 3-4 proizvoda. Sve se to svodi praktički na isto. Ja sam sebi, evo, uzela sam jednu, ne znam, evo, ko slamčica, možete sa slamčicom probat, možete, čak smo nekad, dok sam bila stvarno onako nabrijana, slamčicu bi još odgurala da to minimalno ide, da se baš ono mučim dok dišem, ali vi možete isto uzeti jednu malu cvjećicu ili veličinu slamke, staviti lipo u usta i disat. Znači, ujutro, vježba se izvodi tako, znači ujutro i popodne, jedan dio je 30 udaha, 30 izdaha kroz slamčicu, da bude normalna slamčica što manja, da što manji protok, da se što više namučite u biti za udah i za izdah. Ljubo, stavite. I dišete, jel? Ova slamčica je malo preširoka za moj pojam, omogućuje mi poprilično veliki taj zračni plov, protok zraka. Trebala bi biti što uža, što manji promjer da se baš namučim i da ima ta vježba u biti učinka. Znači, ponovit ću još jedan put, bilo bi idealno kad bi to radili dva puta dnevno, ujutro i popodne, znači po 30 udaha i izdaha. Znači ujutro 30 udaha i izdaha i popodne 30 udaha. Znači ne treba puno. To brzo ide, to brzo prođe, za sekund ste izvježbali i to bi bio u biti treći korak za pripremu vaših pluća prije ronjenja. Ako ovo sada ubacimo u jednu cjelinu i da sad počnemo, evo da je sad lipo ponedjeljak, doći sada. Doći za sekund.
da ubacimo kroz cijeli tjedan i da promijenimo malo tu prehranu ili da barem ubacimo u našu redovitu prehranu ove namirnice koje nam čiste pluća i izbjegavamo brašno, šećer i mliječne proizvode. Znači, proćemo očistiti pluća sa namirnicama. Druga stvar, lipo ćemo pravilno disati, dijafragmalno ćemo disati poput malih beba sa donjim dijelom pluća, stomak se baš diže i ispušta. Tu isto vježbu kaže, evo, možete koristiti jedan put dnevno, dosta je par minuta, možete ono, ne znam, kad se ustanete, odmah malo krenite sa disanjem i već ćete biti puni, jednostavno bolje ćete se osjećati, pogotovo poslije onog cleansing breath, osjećat ćete se puni zraka, puni kisika u sebi, da ste se dobro napunili, da ste super. I treća stvar je za pripremu vaših pluća, baš koja može, koja super koristi za ronjenje, je ta mala slamčica ili ovi proizvodi koji sam već bila nabrojala, stvarno ih ima dosta, ono, svi reklamiraju, svi su broj jedan, svi su broj jedan, kunu se u njih, koriste ih marinci, ne znam, olimpijski plivači, svi ih koriste, znači tipa mali proizvodi tipa Expand the Lung, Power Breath, Breather, Ultra Breath. Isto tako, trebam spomenuti i ove trening maske sa filterima, isto vam i oni mogu pomoći, gotovo sličan učinak, smanjit će vam količinu zraka, morat ćete se malo ipak pomoći za taj zrak u toj masci, pa našla sam evo Training Mask Vent kao model, jel, reklamiraju isto za to, super stvar za ojačati dah, za ojačati pluća i vitalne, plućnu vitalnu funkciju. Na sve te načine pomažemo našim plućima, koji su na njako normalno važni, važno u ronjenju na dah. To su nekakvi segmenti koje sam evo, isplanirala za jedan ciklus, da se pripremimo iznutra i vani i da nam pluća budu lipa čista, zdrava i da ugodno ronimo. Ako slobodno možete postaviti neka pitanja, nešto što vas zanima, ako vas nešto zanima oko ovog, ja sam više manje oko ove teme sve rekla, ne znam, mogu još eventualno pogledati. Aha, evo, ima još jedan AirFit, to je nekakav isto uređaj koji se spaja na mobil, neka ima i mobilna aplikacija pa možete pratiti. Međutim, taj uređaj je stvarno preskup, to je $275 dođe. Ko može, možda će ga sam sebi pribaviti, ovo je 0 kuna. A gotovo, jako približno iste rezultate ćete dobiti. Znači, nekakvu slamčicu, usku cjevčicu kroz koju možete disati, bi bila idealna 2 puta dnevno, po 30 udaha, 30 izdaha, ojačat ćete, povećat ćete taj plućni kapacitet, ojačat ćete svoja pluća, pluća će vam biti jača i zdravija, međurebrani mišići isto jači i osnaženi, zato što su navikli na te puste kontrakcije, svakodnevno pomalo, evo pomalo se to trenira, to ispadne, ne znam, 30 udaha, izdaha u par minuta, sve to bude gotovo, učinit ćete sebi stvarno odličnu uslugu, bit ćete puno elastični, puno bolji, puno bolje će vam biti ta cijela plućna funkcija u moru. Evo, ja sam za danas sam završila, rekla sam sve što sam mislila, što sam imala namjeru. Drago mi je, evo, pozdravljam svih, drago mi je da ste bili tu, pozdrav Ante, da ste bili tu, da ste malo poslušali, da ne malo ubili po ure vremena. 21. emisija pričamo o ronjenju, volim pričati o ronjenju, pričat ćemo o ronjenju i dalje. Vidimo se u utorak u 5:30 do 6 sati. A u međuvremenu, ako niste, možete uvijek se preplatiti na
na moj YouTube kanal. Tu su sva ova videa koja smo pričali na Facebooku, pa ih ja poslije uploadam na YouTube. Kliknite, preplati se, subscribe, preplati se, vidite, dobit ćete nekad i obavijest, ako stavlja neka nova, pored ovih videa koja sniman, s ovim tricks and tips, kako bi ih nazvali, stavim nekakva i podvodna videa, sad će to biti puno više, čim počnemo sada roniti, već imamo velike planove za ovu sezonu, bit će brdo filmića, bit će brdo zanimljivih stvari, napravit ćemo isto tako da te upute i u moru, aha, kako zaroniti, kako napraviti taj duck dive, kako pravilno pratiti konop, kako tijelo mora biti prilikom zaranjanja, kako iskompenzirati, sve ćemo to, evo, sve nam je to u planu napraviti, staviti na YouTube, tako da možete, evo, uvijek možete se vratiti, pogledati filmić, guštati, nasmijat se, mi smo šašali blesavi, šta reći. Evo, ja bih s ovim završila, pozdrav svima, hvala što ste pratili, vidimo se u utorak u 5:30 sati. Pozdrav!